Ja se nadam da ćete uživati u izložbi, da ćete istraživati materijal koji se tamo nalazi. Ima puno prostora, ima puno prostora za igru, ali ima puno prostora za učenje, a to je nešto što bi sam profesor Balcazar htio. Eto, hvala vam puno. Hvala Željku na rekordno kratkom uvodu. Ovo je najkraće što je zadnje pričao za njih tjedan dana. Bravo. Rijeku to mjesto, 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 mj